kako se čitaju pjesme pa slično kao što se jedu jabuke jabuke nam nude mnoštvo izbora može ih se jesti s korom ili oguljene možemo ih kuhati i peći od njih se čak mogu praviti kolači i salate no s pjesmama kao da zaboravljamo sve te mogućnosti i odabiremo onu najdosadniju da ih samo promatramo iz vana i nikada zapravo ne okusimo a kamoli da ih na neki način preobrazimo? No, kako se mrtva slova na papiru uopće mogu pretvoriti u gozbu? Ana Bernardić u jednoj nam pjesmi povjerava da se na stranicama njezine knjige kriju razni strojevi, ali i ladice u koje možemo pohraniti svoje stvari. S pjesmama je doista tako. Kada u njih pohranimo nešto od svoje nutrine, tada kao da se u njima pokrenu strojevi koji stvaraju jedinstvenu hranu za dušu. Recepata za čitanje pjesama ima bezbroj kao i za jabuke. Potrebno je samo malo vremena i znatiželje da bismo otkrili, što sve mogu učiniti s pjesmom.